Vidjeh je jednog jutra u holu studentskog centra kako prosipa zvijezde djevojka sa kraja svijeta. Ukočenim pogledom gledala je u mene još samo dobila je uz mene, takve su rijetke, samo Bogom dane žene. Sigurnom rukom vodila me svud, nisam je ni pitao kamo ćemo ni kud. Niko, niko. Ovo je sad.